definitivno, ali mislim da su svi svjesni da se to zna događati na tim natjecanjima. Olimpijske igre i svjetska prvenstva, da neki favoriti možda ne odrade dobro kao što su odrađivali prijašnje utrke i sve utrke na svjetskog kupa, tako da, da naravno to se dešava. Petra, pa iskreno, meni je stvarno drago da je osvojila zlatko slalom, mislim da je slalom